2019. godina osnivači DigiU stvaraju inovativni IT startup i razmišljaju o stvaranju vlastitog virtualnog svijeta. Digitalna kopija osobnosti je pokrenuta u razvoj. 2021. godina. Najveće međunarodne korporacije najavljuju stvaranje vlastitih metaverzuma. To postaje trend. DigiU stručnjaci već 2 godine rade na elementima virtualne osobnosti za budući metaverzum. 2030. godina. Metaverzum je sastavni dio poznate stvarnosti. Svaki stanovnik planete poznaje DigiU virtualni svijet i uživa u njegovim blagodatima. Metaverzum je svijet budućnosti u kojem je potpuna sloboda dostupna svima. Možete putovati bilo gdje u svijetu, studirati na najboljim svjetskim školama i sveučilištima i usvajati napredna znanja aktualnih stručnjaka, raditi u međunarodnim kompanijama i upoznati vrhunske stručnjake, komunicirati sa svim bez jezične barijere, gledati premijere na filmskim festivalima, posjećivati drevne muzeje i koncerte svojih omiljenih umjetnika. Ovo je svijet u kojem živite u miru i sigurnosti, a svi vaši podaci sigurno su zaštićeni. Taj svijet je centralno kontroliran, tako da sami donosite odluke i upravljate svojim resursima. Možete biti što želite. U 2030. godini u metaverzumu DigiU dionice su prava digitalna financijska jedinica. Vi ste njihov zakonski suvlasnik i profitirate od razvoja ovog virtualnog svijeta. Stotine startupa u području umjetne inteligencije i blockchaina. Učite suvremena znanja, okruženi ste uspješnim ljudima koji dijele vaše stavove. Ulažući u DigiU danas, ulažete u industriju koja najviše obećava i najbrže raste i stvarate svijet u kojem tehnologija radi za vas. DigiU investitor je suvlasnik tvrtke koja stvara trendove, razvija tehnologije za budućnost i osnažuje svakoga da bude glavni korisnik svih modernih tehnologija. Možete kreirati svoje proizvode ili jednostavno uživati u životu, ali što je najvažnije, možete stvoriti projekt samog sebe. Kreirajte svoju budućnost uz DigiU.